Vaša kafa je gotova. Pip! Ha, tvoja kafa je gotova, Emira. Evo je vruć. Gori. A mi smo vjerovatno prvac svijeta u davanju čudnih imena svemu. Pa i kafa. Ako bi vas neko sa strane slušao dok pijemo, razdrijemušu, dočekušu, razgovorušu, nadolijevušu ili sikterušu, pa mogao bi pomisliti da goste tretiramo na neprimjeren način. Opet, kogod je bio u Bosni, a nije iz Bosne, tvrdi kako je rijetko gdje bio dočekan kao ovdje. Pa naravno, jer nigdje nema domaćina kao što smo mi. A s obzirom da sam ja dobar, pravi bosanski domaćin, pripremio sam razgovoršu za Emira. Evo je. Ma može nam se desiti da malo pretiramo u razgovoru. Ali kome sve ostalo to i ne dešava. Mi se volimo šal, pa makar i na svoj način. A usto, najbolje dođe jedna od ovih već pomenutih bosanskih kafa. Tako. Tako se mi našoj pravoj bosanskoj kahvi udvaramo. Dajemo je posebna imena. I koje god da dobije, ona je uvijek zlatna džeza. Ma nek se zna koja je koja kafa. Da ne bude zabune ili ne daj Bože, nekog nesporazuma. Čekaj, jo, nisam sebi uzeo, čekaj. Ne uzmem ni sebi. Vaša kafa je gotova.